U Hrvatskom saboru 8 je zastupnika nacionalnih manjina, 3 od njih su iz reda srpske manjine, a 5 ostalih bira se u 5 skupina, u skupinu za albansku, bošnjačku, crnogorsku, makedonsku i slovensku nacionalnu manjinu. Do sad je zastupnica bila Ermina Ljekaj-Prljaskaj, a mi danas sučeljavamo 2 kandidata iz reda bošnjačkog naroda. To su Bermin Meškić, kandidat Stranke demokratske akcije Hrvatske, i Armin Hodžić, kandidat Grupe građana. Dobrodošli. Evo, za početak možete prokomentirati ovu odluku o zapravo zatvaranju granice za Bosnu i Hercegovinu, odnosno obaveznoj karanteni za njezine građane od 14 dana. Evo, dobar dan, poštovanje, hvala vam na pozivu. Pa nažalost, evo, imali smo taj slučaj sa koronavirusom, prvi val je prošao. Mislio sam da se taj drugi val neće dogoditi, ali evo, čini mi se da se događa. Najviše mi je žao što će naše gospodarstvo patiti, cijela država. Turizam kao takav, nažalost, turisti su sad krenuli dolaziti, ali ova situacija će nas zaista unazaditi. Čak sam imao ja neke skupove, pa ćemo vidjeti da li ćemo ih uopće održati, da li ćemo moći to napraviti s obzirom na ovu situaciju. Gospodine Hodžić, vi? Pa evo, s obzirom da smo se možda prerano opustili, sad zatvaranje granica je nekakav prirodan tok s obzirom na ogroman broj zaraženih u posljednjih dana u Bosni i Hercegovini, niti je, da tako kažem, u onim najgorim danima kada je koronavirus harao u 3. i 4. mjesecu nije bio toliki broj novozaraženih. Mislim da je ova mjera bila očekivana. Slažem se da će ona dodatno opteretiti naše gospodarstvo, naš turizam, da će se negativno odraziti na sve te segmente. Međutim, na nama je da se pridržavamo što više možemo mjera. Po meni mislim da trebamo što više ljudi testirati kako bismo vidjeli koji su to ljudi razvili antitijela, i pridržavanje uputa je trenutno ono što najviše i najbolje možemo napraviti u interesu zdravlja svih nas, svih građana u Republici Hrvatskoj i šire. Bošnjaci već 5 godina nemaju svog zastupnika u Saboru. Zadnjih 5 godina predstavlja vas Ermina Ljekaj-Prljaskaj iz reda albanske nacionalne manjine. Kako to da zapravo ste se odlučili kandidirati, odnosno zašto nemate jedinstvenog kandidata? Na ovaj način ponovno, čini se, dijelite bošnjačke glasove i radite u korist gospođe Ljekaj-Prljaskaj. Evo, osobno, dakle, motiv za kandidaturu je vratiti elementarno političko dostojanstvo i konsolidirati Bošnjake u Republici Hrvatskoj. Vi ste rekli u samom najavi da me kandidirala Stranka demokratske akcije Hrvatske, to je istina, ali je tu i udruga Sabah, odnosno 37 udruga, dosta udruga branitelja lokalnog karaktera, dosta vijeća bošnjačke nacionalne manjine u Republici Hrvatskoj. Slobodno mogu reći da se stvorio jedan pokret naroda kojem je cilj da prekine ovu trenutnu vladavinu, ako tako možemo reći, saborske zastupnice Prljaskaj. Nažalost, moram to tako reći, niti nas je zastupala, niti predstavljala. Vrijeme je da vratimo zaista Bošnjaka u Hrvatski sabor. Vidio sam zaista da je prilika da se stavim na raspolaganje. Učinio sam taj iskorak i evo, ovim putem pozivam i Bošnjakinje i Bošnjake da izađu na izbore, uzmu manjinsku listu i da glasaju za najsposobniju osobu za koju oni procjene da je treba zastupati. Gospodine Hodžiću. Pa dakle, gospođa Ljekaj-Prljaskaj je imala veoma loš mandat u Hrvatskom saboru, ne samo kada je riječ o Bošnjacima, već i o ostale 4 nacionalne manjine koje ona na papiru trebala predstavljati, ali u praksi to nije činila, barem ne na adekvatan način. Ukratko, spomenuli ste, dakle, više kandidata na ovoj bošnjačkoj političkoj sceni. Često vlada ta teza da je potrebno postići nekakav dogovor prije izbora. Dakle, mi živimo u jednom demokratskom društvu, svatko ima pravo da se kandidira, nikoga ni na kakav, barem nelegalan način, ne možete niti spriječiti, niti onemogućiti u njegovoj kandidaturi, i Bogu hvala da je tome tako. Ono što je gospođa Ljekaj-Prljaskaj uspješno radila i zbog čega je u Hrvatskom saboru je to da je ona među Bošnjacima stvorila takozvane satelit udruge. I to su upravo ove udruge koje podržavaju kandidaturu gospodina Meškića. Da je tome tako govore i proglasi iz 2018. godine, kada su oni otvoreno podržavali rad Ermine Ljekaj-Prljaskaj. I u stvari upravo te udruge sve ove godine su dobivale najveća financijska sredstva od Savjeta za nacionalne manjine. Čime u stvari imamo jednu direktnu spregu Ermine Ljekaj-Prljaskaj sa bošnjačkom manjinskom scenom. I u stvari ona dobrim dijelom utiče na to da mi imamo više kandidata. To je vidljivo po nizu
parametara, ja sam samo spomenuo jedan od njih. Smatram da je Bošnjacima u Hrvatskoj potreban nezavisan čovjek koji nije opterećen političkim strankama, koji nije opterećen interesnim skupinama, koji nije izašao iz kaputa nikakvog političkog, vjerskog ili bilo kakvog biznismena ili drugog lidera. Treba nam čovjek koji ima svoj stav i koji će sutra biti glas Bošnjaka u Hrvatskom saboru. Ne glas bilo kakve političke stranke ili interesne skupine, već glas svih Bošnjaka. Ako budem predstavnik Bošnjaka, Albanaca, Crnogoraca, Makedonaca i Slovenaca u Hrvatskom saboru, predstavljat ću i one ljude koji nisu glasali za mene. Dakle, Bošnjacima je potrebna konsolidacija, međutim, potreban je prije svega čovjek koji neće biti opterećen bilo kakvim interesnim podjelama. Evo, gospodine Meškiću, kako vi odgovarate na ove optužbe zapravo da vas podržavaju satelitske bošnjačke udruge? Pa gledajte, prvenstveno politička stranka SDA Hrvatske je jedina politička stranka koja je opstala danas u hrvatskom javnom prostoru. Ona je politička stranka i kao takva je legalna, legitimna da se natječe na izborima. Dakle, ali nije tu samo dakle politička stranka SDA Hrvatske, nego sve te silne udruge koje su mi dale, ja bih rekao, legitimitet da mogu nastupiti u njihovo ime. Inače, nezavisni kandidati su sva ostali kandidati, dakle, iz moje izborne jedinice kao takve i vjerujte, oni ne odgovaraju nikome. Ja odgovaram, dakle, svim tim asocijacijama, udrugama, braniteljima i svim drugim koji su me podržali i mislim da je to, dakle, pravi put kao takav. Dakle, tu se stvorio jedan pokret, nije tu samo stvar političke stranke kao takve, nego tu je stvar naroda koji me prepoznao, stvorila se jedna euforija samom činjenicom da smo predali 1123 potpisa za kandidaturu za Hrvatski sabor, gdje su mi gore rekli da nikada u povijesti Republike Hrvatske manjinski kandidat nije predao toliko potpisa i da nikada nije došao s mlađom delegacijom. Prosjek godina je bio 26. Čak su mi gore rekli da su mislili da smo došli u razgledavanje sabora, a mi smo došli predati potpise za kandidaturu. Tako da su gore jako bili optimistični i rekli da se nešto novo događa u bošnjačkom korpusu. Ja se nadam da će to i moji dragi bošnjakinje i bošnjaci prepoznati. Gospodine Hodžiću, izjavili ste u intervju za sarajevski magazin Stav da vam je dosta hijena među Bošnjacima koje vam izjedaju utrobu. Trebaju nam bošnjački lavovi u hrvatskom političkom zvjerinjaku. Možete pojasniti tu izjavu? Tko su zvijeri i jeste li vi taj lav? Pa mogu, da. I drago mi je da ste to pitali, jer to je upravo na tragu mog prošlog odgovora na vaše pitanje. Dakle, u proglasu Sabora Bošnjačke asocijacije Hrvatske, koji je bio spomenut u prethodna dva pitanja, stoji otprilike ovako. Ja ću samo da pročitati jednu ili dvije rečenice, riječ je o tri stranice tog proglasa. Dakle, ovako kaže, dakle, tu ima puno elaboracije, međutim, on je nastao nakon što je gospođa Ermina Lekaj-Prljaskaj glasala za deklaraciju o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Nakon čega je koordinacija vijeća na županijskoj razini i vijeće grada Zagreba donijelo jedan proglas koji osuđuje takav čin i u stvari prekida suradnju s gospođom Lekaj-Prljaskaj. Dakle, tu ja nisam imao, ja sam podržao tu odluku, međutim nisam imao nikakav upliv u to. Međutim, šta je zanimljivo? Zanimljivo je da udruga Sabah kaže sljedeće. Nekog drugog sadržaja je trebalo uputiti bošnjacima i bošnjačkim asocijacijama koji bi im pojasnio na koji način da se organiziraju, da djeluju kao civilizirana etnička zajednica u zajednici životnog okruženja. Dakle, oni impliciraju da bošnjaci nisu civilizirani. Nadalje, kaže, u 7 točaka sadržaja proglasa, njih 5 se odnosi na primjedbe i kritike uvažene i cijenjene zastupnice u Hrvatskom saboru gospođe Ermine Lekaj-Prljaskaj, koja je više napravila za bošnjake od prethodna dva bošnjaka. Dobro, znači li, što to govori? To ograničeni govori... su s vremenom, ali znači li onda da Sabor vidite kao zvjerinjak, a sebe kao lava u tom Saboru? Ne Sabor, već Sabor bošnjačke asocijacije o kojemu govorimo. Dakle, riječ je o ljudima koji su direktno povezani s Erminom Lekaj-Prljaskaj. Gospođa Lekaj-Prljaskaj je i kadrovirala Bošnjake u Savjet za nacionalne manjine i to su ljudi koji su i 2016. godine na parlamentarnim izborima radili njoj u korist i koji rade i dan danas njoj u korist sa kandidaturom gospodina Meškića. Pa gledajte, ja se osobno ne doživljavam da smo u bilo kakvom hrvatskom zvjerinjaku. Naslovi ti lavovi u hrvatskom i srpskom zvjerinjaku iz tog stava su potpuno, dakle, neutemeljeni kao takvi. Postoji velika značajna razlika između srpske političke scene i hrvatske političke scene. Mi smo ovdje jako civilizirani i mislim da imamo razvijenu političku kulturu. Svakako odbijam bilo kakvu povezanost sa gospođom Erminom Lekaj-Prljaskaj. To je osoba zbog koje sam ja smijenjen u Savjetu za nacionalne manjine kada
sam bio ispred Bošnjaka i svakako da je došlo vrijeme da se Bošnjak vrati u Hrvatski sabor, a da ona ode u ropotarnicu povijesti, jer zaista niti nas je predstavljala, niti nas je zastupala i naravno odbijam bilo kakve poveznice sa njom i bilo kakve takve neutemeljene optužbe koje se iznose danas. Vi se, gospodine Meškiću, u svom programu pod sloganom Složimo život zajedno zauzimate za zajedništvo s većinskim hrvatskim narodom, svim manjinama, ističete zajedničku domovinu. Po čemu se razlikujete, evo, vas dvojica kad je o tome riječ? Gledajte, moji su fokus Bošnjaci u Hrvatskoj. Drugi fokus su, dakle, odnosi sa državom Bosnom i Hercegovinom i odnosi sa drugim nacionalnim manjinama. Ali fokus su Bošnjaci u Hrvatskoj, ljudi koji ovdje žive, koji plaćaju porez, koji dijele dobro i zlo sa većinskim hrvatskim narodom i zato su fokus meni ti ljudi. Naravno da mi je stalo da imamo dobre odnose sa Bosnom i Hercegovinom, ja sam se i rodio u Bosni i Hercegovini, ali mislim da mi iz Hrvatske teško možemo pomoći da se riješe neki odnosi dolje, a znamo da su dolje Bošnjaci i većina. Dakle, ja sam se fokusirao na Bošnjake u Hrvatskoj i kao takve promoviram izgradnju Bosanske kuće, zapošljavanje i praćenje pripadnika nacionalnih manjina, jačanje rada asocijacija preko savjeta za nacionalne manjine, pomaganje potrebitima, besplatnu pravnu pomoć, stipendiranje studenata, sve ono što sam i do sad radio u svojoj bogatoj 35-godišnjoj karijeri kao magistra prava, kao čovjeka koji je završio diplomatsku akademiju, kao čovjeka koji ima radno iskustvo već 10 godina, što se ne može reći za gospodina Hodžića koji nikada dana nije radio, tek je na 5. godini studija, nezaposlen je i čini mi se da su to otegotne okolnosti za njega, a pogotovo i kad vidimo financiranje kampanje koja je takva kakva jest. Ja kao zaposlen čovjek koji radi 10 godina ne mogu tako podnijeti financiranje takve kampanje, pa bih molio zaista da i ti transparentno budu prikazani troškovi u cijeloj toj kampanji. Evo, gospodine Hodžiću, tko vam financira kampanju? Pa evo, kroz dan dva moraju se objaviti svi financijski izvještaj i prepustimo Državnom izbornom povjerenstvu da ono vodi riječ o tome tko i kako financira kampanju. Ako bude nekakvih nepravilnosti, zasigurno da će se i oni o tome oglasiti. Međutim, ja bih prebacio fokus na ono što je bitno za Bošnjake u Republici Hrvatskoj. Postavlja se pitanje što će se to promijeniti ako ja postanem saborski zastupnik. Promijenit će se upravo ovi kriteriji o kojima gospodin Meškić govori, a koji su već kriteriji u našoj zajednici dugi niz godina, da ne kažem više od jednog desetljeća. A to je da je u našoj zajednici bitno gdje radite, ko su vam roditelji, gdje oni rade i tako dalje. Dakle, pogrešno su postavljeni kriteriji kojima se valoriziraju ljudi u našoj zajednici. Ja želim snažnu zajednicu jednakih članova u kojoj neće biti privilegiranih i povlaštenih, u kojoj nitko neće zbog svog zaposlenja ili zbog svojih rodbinskih veza biti u prednosti, već će biti u prednosti samo temeljem svojom sposobnosti, temeljem svojeg morala, temeljem svoje etike i temeljem svoga rada. Prema tom kriteriju je potrebno i da se djeci, studentima daju stipendije, a nekako je to bilo svih ovih godina da onaj tko je bliže vatri da se i ogrije. Jel? Mi moramo imati zajednicu koja će biti inkluzivna, otvorena za sve članove, ali u kojima će vrijediti jednaki kriteriji za sve. Ovo čime mene gospodin Meškić pokušava diskvalificirati kao kandidata i u stvari samo nešto na privatnoj razini i nitko nije rekao da ja nisam kompetentan da obnašam dužnost saborskog zastupnika, već to je ulazak u nekakve moje financije, to je ulazak u studij koji sam ja završio i tako dalje. Sve to govori da ne postoje konkretni argumenti zašto ja ne bi trebao biti predstavnik Bošnjaka u Hrvatskom saboru, već postoje samo neke niske strasti i niske pobune na osobnoj razini u koje ja ovom prilikom neću ulaziti. Na kraju imamo još minutu i pol, pa evo isto pitanje za obojicu. U kakvim ste odnosima s bošnjačkim političarima u BiH, prvenstveno primjerice s Bakirom Izetbegovićem? Evo, ja sam, dakle, nemam nekakve posebne odnose sa gospodinom Bakirom Izetbegovićem, mada smo mi htjeli imati odnose kao i sestrinska stranka iz Hrvatske. Htio sam, dakle, sa ovom svojom kandidaturom napraviti istinski restart i same stranke i cjelokupne bošnjačke politike kao takve u Hrvatskoj. Dakle, ja moram reći da mojom kandidaturom danas i ovih mjeseci ne završava moja politička borba, nego se ona nastavlja i bit će sve jača i jača i zaista i stranka Demokratske akcije Hrvatske kao takva će se morati restartati, morat će provjetriti svoje redove, dovesti nove ljude i ja sam jamac toga i svih onih 1123 potpisa, kao i svi oni mladi koji su bili sa mnom gore, koji su mi dali podršku. Hvala. Evo, pola minute još za vas, gospodine Hodžiću.
Pa dakle, naši odnosi ne samo sa institucijama u Bosni i Hercegovini, već i u Republici Hrvatskoj su kvalitetni, zasnovani su u stvari na projektima koje mi radimo dugi niz godina. Projekti kao što su ultramaraton Vukovar Srebrenica, konvoj da se nikad ne zaboravi koji svake godine ide u Srebrenicu. Konkretno odnosi sa Bakirom Izetbegovićem? Pa Bakir Izetbegović je samo jedan od političara koji je u protekli nekoliko godina vršio dužnost člana predsjedništva, tako da svakako i on ulazi u taj spektar političara, ali to je još ljudi kao što je Abdullah Skaka, gradonačelnik grada Sarajeva, kao što je Šefik Džafirović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine i tako dalje. Bitno je ponuditi programsku suradnju i mislim da sam onda sva vrata otvorena bilo u Hrvatskoj, bilo u Bosni i Hercegovini. Hvala vam evo na dolasku u program N1 i na ovoj debati. Vidjet ćemo rezultate 5. srpnja. Hvala vam. Hvala. Toliko u Newsroomu, poštovani gledatelji. Ostanite dalje uz naš program. Za nekoliko minuta, točno u 18 sati, donosimo dnevnik. Sve najvažnije događaje dana. Pratite nas i na našem portalu i aplikaciji N1 Info. Hvala na pozornosti. Doviđenja.